Bok, ja sam Elias Kolega, ovo su moja 24 pitanja. Dječak sa otoka je postao skijaš tako što s upornošću i uz pomoć roditelja. Vanilija me zovu od kad imam 5 godina, to me jedan dečko pomiješao moje krsno ime Ilija sa Vanilija. Bio bi doktor. Sportski uzor, Ivica Kostelić, Novak Đoković i Cristiano Ronaldo. I da i ne, u nekim pogledima da, u nekima ne. Planiram, slalom je trenutno u fokusu, ali čim napravim u slalomu još jedan značajni iskorak, doći će vrijeme i za druge discipline. Pre skijaške korake sam napravio u Allgäu u Njemačkoj. Wengen. Ne mislim. Janica osvojila sve što se moglo osvojiti. Bilo je teško sa tim pritiskom se nositi. Imala je zdravstvenih poteškoća, tako da sve je razumljivo. Ingemar Stenmark. Nije isto kao Janica, on je osvojio sve što se moglo osvojiti. Bio je izložen stravičnim pritiscima u medijima u Austriji. Mislim da je to dobro što se povuklo. Najbolji savjet je da samo se trudim i treniram, a da će rezultat sigurno doći. Trčanje po škrapama na Mljetu sa Ivicom. Nemam, nisam prazno vjeran. Moj životni moto je biti fokusiran na sadašnjost, dati sve od sebe u sadašnjem trenutku, ovom danu, a kasnije ne brinuti o budućnosti. To budućnost će sve će biti dobro. Lom noge kada sam imao 15 godina, tu sam mislio da se više neću moći vratiti. U slobodno vrijeme dosta vremena provodim odmarajući jer su trenzi i utrke izrazito naporni, ali imam i dosta hobija u drugim sportovima. Volim narodnu muziku. Slobodan. Godišnja želja biti što bolji i još bolji nego prošle godine u svakom pogledu. Poruka za mlade skijaše je da skijanje je jako lijepi sport, zdrav u svakom pogledu. Djeca su na svježem zraku, kreću se i pozivam sve roditelje da upišu svoju djecu u školu skijanja. Pozdrav gledateljima!